Gledatelji, pozdrav. Mala zanimljivost, vidite tamo mali pješački uski most. Drveni, jo. I ova klupa, mala zanimljivost, pa ćemo snimit. Minutu i pol video. Pogledajte, nije puno. Kod mene sve kratke video zapise, tako da samo ne uzima puno vremena. Evo vidite, parkić lijepo uređen. I ovaj most, evo prije ćemo preko njega. A siguran je, ispod je metalna konstrukcija, jel? Lijep most, stvarno. Vidite ovaj potok sa više vodopada. Ali jel? Eto, dragi gledatelji, ako vam se sviđa ovaj mali most, pješački, preko ovog potoka, lajkajte, komentirajte, pretplatite se na kanal. Hvala, pozdrav.